On November 9th, 1993, the Herceg-Bosna HVO forces destroyed the Stari Most, or the old bridge in Mostar, a truly world-class historical site that was a victim of this, another victim of this war. Gađanje u intervalima od 2 sata, u 8, u 10, oko iza podne i negde između 3 i 4 posle podne. Granate su ga toliko oštetile, jednostavno, kad granata pogodi Stari Most, digne se velika pečurka. Tenk je rušio most, njega sam dobro zapamtio. U jednom momentu sam to primijetio, tada sam uzeo kameru, vidio i vatru čak iz tenka, to sam približio, snimio i ostavio sebi kao dokazni materijal. Eto. Sutra 9. ujutru, ja sam se nalazio u hotelu Ruža, gospoda to dobro zna. Oko 10 sati, tenk je ponovo upalio 5 granata. Na 6. granatu most je pao. Pošto smo mi bili u hotelu Ruža, to vam je 150 metara od starog mosta, veliki talas je se digao i prašen je. Gospoda koja su to gledala suma su počeli rafalati, feštati, veseli se. Šta je ovo sad, puca se, kad vidim lica, čak su neki plakali sve, šta je pao most? Ma nije moguće, ma jeste. Ja kažem, ja sam baš snimao juče taj tenk koji je rušio most i eto vidite, bio sam siguran da će biti srušen. I tako se i desilo. I personally saw a lot of people on both the east and the west side being very upset when the bridge was finally destroyed and blown up. Ljudi koji nisu vidjeli kako izgleda panika žena, djece i staraca, naravno koji su izbjeglice došli u malo, mi smo 2 dana smirivali tu paniku. To je bilo, ne dao Bog da se ponovi više ikad. Pravo je čudo kako sam i ja živio. Neka mi dođe da bi volio da nisam, jer sam izgubio sve ono što sam volio. Tko je eventualno 8.11.1993. godine gađao iz tenka Stari Most, što je vidljivo na slikama koje su vidjeli, ja ni danas ne znam. This is a signed and stamped report issued by Milenko Lasic, the HVO district commander, on the 8th of November 1993. He says, from 8:10 in the morning, our tank was opening fire from Stotina during the whole day, and it fired 50 projectiles on Starigrad. Pa tačno da je pucao. Eto, i on izjavljuje da je pucao. Bio je 9. novembar 1993. Utorak. Program Radio Mostara. 10 sati i 16 minuta. Thank you.
Ubijanje stari. Ubijanje stari. Tokom cijelog rata, samo je taj dan, utorak, 9. novembar 1993. bio proglašen danom žalosti. Mostar danas plače. Ubijen je veličanstveni Luk, što je kao polumjesec 4,5 vijeka spajao dvije obale rijeke Neretve. Granatama HVO ubijena je Duga. Ranjeno je srce svakog Mostarca i svakog zaljubljenika tog veličanstvenog bisera svjetske kulturne baštine. Danas, tačno u 10 sati i 16 minuta, nove granate ispaljene sa položaja HVO ubile su sjedog starca, prkosnog ljepotana što je do sada odoljevao svim ratovima, bunama i potresima. Posljednjem zlu kojem je Mostar izložen, nažalost, nije mogao odoljeti. Uništen je stari most. Na mjestu gdje je njegov vipski luk punih 427 godina povezivao dvije obale, Mostara i rijeke Neretve, sada je samo velika provalija. Mostar je teško ojađen i sa nevjericom je ispraćao posljednje plotune granata koje su ubile tog ponosnog starca. Simbol prepoznatljivosti i civilizacijskog kontinuiteta grada na Neretvi, koji već stoljećima, uz dostojanstveni odnos svih vojska koje su ovdje prolazile, spaja dvije obale i ljude, jutros je pogođen sa još nekoliko razornih projektila, konačno srušen. Mnogo je u Mostaru ubijanja nevinih, ali ljudi nisu klonuli. Kažu, stari most, taj sjedi ponosni starac, umro je da spasi grad. Sada i srušen daje snagu ljudima da pobjede zlo i zaustave razaranja. Ljudi su uplakani cijeli dan hodočastili srušenom simbolu grada. Ratno predsjedništvo opštine Mostar proglasilo je dan žalosti, a Mostar i danas žali i žalit će dovijeka za uništenom Dugom, što je davala nadu i spajala dvije obale Neretve. Mama, ti si, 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 mama, ti si